U manje od 24 sata u kriptovalute je ušlo ukupno 28 milijardi dolara. Mnogi početnici u kriptu sad su upali u euforiju, misleći da je to taj trenutak da sada sve ide gore u nebo puta 8 puta 10 puta 20, međutim nije to baš tako, e, na tržištu se događaju ovakve stvari, lagani skokovi, lagani padovi, trenutno moje osobno mišljenje je da nema prostora za neku euforiju i da apsolutno ništa se još nije posložilo na kripto tržištu da baš danas sutra krene neka velika euforija, eksplozija puta dva, puta pet, puta deset, da sve ode gore u nebo i da sve se zeleni i ono ne da raste ovako nego da doslovno raste ovako. Mislim da još nije taj trenutak, svi mi imamo neke svoje projekcije, kad bi se on mogao desiti, imam i ja svoj, međutim to je samo moje osobno mišljenje, moj osobni stav, nije nikad financijski savjet, nije nikad kripto savjet. Prva tema uh, ovog sada videa, naravno krenuli smo sa tih 28 milijardi dolara, bit će još nekih sitnih vijesti, međutim želim se vratiti malo malo unatrag za sve vas nove u kripto svijetu, za sve vas koji ste tek možda nedavno ušli, možda ste vi za... Uh, preskočili, možda niste nigdje zakačili još do sada ovaj jako zanimljivi video i zato želim početi sa ovim. Znači, Bitcoin konferencija u trenucima kada Bitcoin košta 100 dolara. Da li vam je poznat ovaj video? Bitcoin tada, kao tehnologija, kao budućnost, kao nešto što dolazi, nije zanimao apsolutno nikoga nego samo najveće, najveće entuzijaste i jednostavno prazne dvorane dok ljudi drže predavanja o bitcoinu što je to bitcoin gdje oni vide budućnost kroz bitcoin gdje ovaj cijeli svijet ide i tako dalje jednostavno ljudi su se smijali ovim ljudima imam još jednu jako zanimljivu stvar i to želim ovdje podijeliti, podijeliti sa vama a to je na Coin telegrafu, na Coin telegrafu zanimljiva anketa za sve Cardano lovere. Za Cardano lovere kaže da imate 1000 dolara što bi kupili. Ovdje se izjasnilo 39.000 ljudi. Ovo je jako zanimljivo jer ovo su ljudi koji jesu u kriptu. Ovo nije anketa na nekom tu lokalnom portalu koji prati sve žive vijesti, pa onda nisu ljudi relevantni ti koji glasaju. Ovo je sve kripto publika i evo Cardano ovdje stoji jako dobro, stabilno, ljudi vjeruju Cardano, Cardano zajednica je dosta čvrsta, dosta jaka, ja sam isto dosta investirao u Cardano, tako da mi je uvijek lijepo vidjeti ovakve uh, rezultate. Idemo dalje, Katie je je kupila još dionica Coinbase-a. Cathie Wood konstantno kupuje, prodala je sve što je imala u Silver gate procijenila je da će ta priča završiti jako loše, prodala je svoje udjele i dokupila je još dionica jedne od najvećih svjetskih kripto mjenjašnica, a kad smo već koje što kupio, koje što prodao, Grayscale je prodao sav AVAX sav avalanš koji su imali na stanju Grey Scale je prodao. Tako da recimo nije to dobra vijest za Avax, međutim to je samo jedna u moru vijesti, nikad nemojte suditi projektu po samo jednoj jedinoj vijesti. Tako da idemo mi dalje CZ je podijelio informaciju da Google za sav data koristi CoinMarketCap. Inače Binance je vlasnik CoinMarketCap, Isto za vas nove koji ste možda propustili jednu takvu informaciju. Idemo dalje. Sek na Tajlandu je pokrenuo kripto akademiju da bi pomogli u edukaciji svih kripto investitora. Pazite, država znači stoji iza jedne akademije. Oni žele pomoći ljudima da se educiraju, da ne padnu u zamke, da vuku prave poteze i tako dalje. I sad vi razmislite koliko je jedan Tajland ispred ovih zemalja ovdje na Balkanu, recimo Tajland. Turistička zemlja Mala zemlja nisu, nije to Amerika, nije to Francuska, nije to Njemačka neka velesila, nego Tajland. Idemo dalje, Max mjenjačnica mjenjašnica jedna od poznatijih svjetskih mjenjačnica Ovdje u Europi nije nešto poznata, međutim tamo Južna Amerika dosta su poznati. E, pokrenuli su suradnju sa Mastercardom, lansiraju svoju Mastercard karticu. Ovo je svakako dobro za adaptaciju, za kripto adoption, tako da super, super potez za njih. A član Belgijskog parlamenta je cijelu 2022. godinu e, primao plaću u Bitcoinu, Cijelu 2022. godinu čovjek prima plaću u Bitcoinu. I sada se postavlja pitanje, ljudi, da li bi vi primali plaću u Bitcoinu da vam netko ponudi ovdje? Baš me zanima i zato sam na YouTube kanalu ovdje stavio jednu anketu. Možete otići slobodno nakon što završite s ovim videom. Evo ja sam stavio, trenutno je 0% 0%, 0 jer je tek sad stavljena. Zanima me vaše mišljenje. Primanje plaće u Bitcoinu da ili ne? Opcija prvu koju možete odabrati je da primanje plaće u Bitcoinu mi je ok ili ne, plaću i dalje želim primati u domaćoj valuti. Eto, od srca vas pozivam, otiđite sad nakon ovog videa na sučelje, izjasnite se, biti će zanimljivo vidjeti koji su rezultati, biti će zanimljivo vidjeti kako je vaše mišljenje o svemu ovome. Naravno, pogledajte još videa ovdje na kanalu, pretplatite se na kanal ako još niste i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.